Muzejsko-obrazovni program Umjetničke galerije Bosne i Hercegovine za djecu iz spektra autizma, Plavi artizam, započeli smo 2018. godine. Program je trajao 6 mjeseci i ciljao je da razvije kognitivne, socijalizacijske i komunikacijske vještine kod djece. Također, željeli smo identificirati i kognitivne barijere u percepciji vizualne umjetnosti kod ove djece. Struktura muzejsko-obrazovnog programa Plavi artizam tekla je na sljedeći način. Vježbe disanja u pokretu koje snižavaju anksioznost. Zatim se pristupalo vođenoj diskusiji nad selektovanim umjetničkim djelima. Dakle, svake subote druga tema je bila u pitanju i upotreba drugačijih likovnih materijala. Od taktilnih vježbi koristili smo se realnim predmetima koji su se vezivali za određenu tematiku kojom smo se bavili na različitim radionicama. Tako mogu pomenuti taktilne vježbe na primjerima voća i povrća u izložbenom kontekstu zbirka Mirka Komosara. Dakle, donijeli smo učesnicima realne primjerke voća i povrća koje su oni zatim opipavali prstima, verbalizovali kakav je osjećaj te voćke ili povrćke pod prstima, zatim su ga mirisali, opisivali su kakav je to miris i zamišljali su kakvog je okusa ta voćka ili povrćka u ustima. Također imali smo taktilne vježbe sa primjerima portretne skulpture iz kolekcije Umjetničke galerije Bosne i Hercegovine. Osnovna taktilna vježba koju smo izveli u toku programa jeste taktilna vježba sa kutijom koja je namjenski napravljena za ovaj program. Taktilna kutija izrađena je u svrhu osjećaja različitih tekstura pod prstima učesnika programa. Zadatak je bio da učesnici verbalizuju svaki od senzacija pod prstima, ovisno od materijala koji dodiruju. Kutija se također može koristiti i sa slijepom i slabovidnom djecom, međutim pokazala se i kao vrlo zanimljiva i za tipičnu djecu. Ovisno od materijala koje koristite za taktilnu kutiju, možete čak i činiti reference na umjetnička djela koja vas okružuju, s obzirom na boje koje se nalaze na kutiji i na same materijale i teksturu na materijalima. Također, moguće je praviti i formalne reference u različitim oblicima koje možemo naći u prirodi ili nekim artificijelnim oblicima. Možete koristiti kutiju željenih dimenzija. U ovom slučaju to je kutija od jačeg kartona koja ima odvojivi poklopac i ručke sa strane. Također možete koristiti drvenu kutiju. Glatku površinu kutije oblijepit ćemo materijalima od filca i gumenog papira. Možete izrezivati i različite forme i oblike. U ovom slučaju mi smo se odlučili za geometrijske oblike. Na taj osnovni sloj aplicirat ćemo različite materijale koje smo pripremili. Preporučljivo je da se materijali grupišu po teksturi i obliku, pa na jednom mjestu imamo samo dugmiće, imamo samo drvene kockice ili plastične slamke. Imitaciju mahovine, ukrasne savjetljive žice, ukrasne peruške različitih boja, sintelansko ljepilo, može i vreća od jute,
Na poklopac vaše taktilne kutije možete privremeno aplicirati vrećicu od jute u koju možete staviti neki od ovih materijala koje ste aplicirali na kutiju i od učesnika tražiti da samo dodirom ruke u vrećici prepoznaju koji je materijal u pitanju i da ga nađu na samoj kutiji. Na ovu taktilnu kutiju odlučili smo zalijepiti i povez za spavanje koji je od geliranih kuglica i koji je vrlo interesantne teksture pod prstima. Ovo je naša taktilna kutija koju ćemo koristiti u radu sa djecom sa razvojnim teškoćama i sa tipičnom djecom na muzejsko-obrazovnim aktivnostima u Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine. Rezultat ukupnog programa je izložba pod nazivom Plavi artizam koja predstavlja 35 umjetničkih radova u različitim medijima.